Evo nas na najmuškijoj vježbi u teretani, na bench pressu. Znaš šta, nedavno mi je palo na pamet raditi sklekove. Ja nisam znao koliko mogu napraviti, nisam radio baš godinama. I na kraju treninga sam odlučio, na kraju svog uobičajenog treninga koji izvodim skoro uvijek jednako ili u nekim raznim varijantama, sam napravio par serija sklekova do otkaza. Na kraju treninga sam možda napravio 50 sklekova. Mislim, prije sam mogao puno više, nije to baš neki broj, ali obzirom je bio kraj treninga i nije to čak tako ni loše. Ja sam takvu upalu dobio, koje kakvih mišića, ne baš prsa, ali među rebrenih, pa nešto na plezima. Ja sam dobio toliko upalu ovoga, da sam odlučio, ok, ovo ćemo malo češće ipak sad raditi. Nisu loša vježba sklekovi. To je prva vježba svakog od nas ko nije rođen baš u teretani, a niko od nas nije rođen u teretani, osim ako se sin vlasnika teretana. I te razne varijante sklekova su zapravo onak zanimljive do određenog stadija. A onaj ko hoće baš velike mišiće, on će morat raditi malo sa utezima. On će morat raditi bench press, kosi. Ta tri benča su zapravo nekakve osnove koje pogađaju različite dijelove prstnog mišića. I oni bi se mogli izvoditi čak i sa malo većim težinama, ali opet kažem, ne isto često ponavljanja. S tim da kad je čovjek mlađi, pa i kad je stariji malo ludast, uvijek pokušava dići neki svoj maksimum, jer s tim dokazuješ nešto najčešće sam sebi, koliko možeš dići u benču. Pa prije 10 godina sam digao 100 kila, danas mogu, ne znam, 70, jedva, koliko sam ostavio. Otprilike takve neke priče idu. Međutim, sve iznad 6 ponavljanja je dobro, ravni benč otprilike za ovaj nekakav srednji dio prsa, kosi bench za gornji dio grudi, znači, a kontra kosi bench koji je zapravo vježba koja najviše stimulira, odnosno najsnažnije stimulira prsne mišiće za donji dio grudi. Umjesto tog kontra kosog je dobro raditi dipseve, malo nagled naprijed sa široko laktovima, opet ćete pogoditi malo više donji dio grudi. Vježbama razvlačenja, bilo sajlama, bučisama, pogodit ćete najčešće srednji dio koji pa čak mnogima zaostaje. Ja se ne bi odrekao ni jedne od tih vježbi. I tu ima stvarno fantastičnih vježbi, ali se i fantastično može čovjek ozlijediti sa velikim težinama. Pogotovo kod vježbi sa bučicama razvlačenja. To stvarno nije vježba koja se radi sa velikim težinama. Tu i najmanji pokret, što šakom, što laktom, može rezultirati bilo puknućim ili nekim drugim oblikom povrede ili ramena, ili prsa, ili čak i bicepsa. Znači, najveći oprez je razvlačenje, zatim kosi bench, puno i previše povreda ramena sam vidio na kosom benchu. I to su vježbe gdje valja biti malo preznije nego kod drugih vježbi. Ravni bench i kontra kosi su relativno sigurne vježbe. Pa tu možete podići čak i više kila malo, bez da se pretjerano bojite, ako ste zdrav čovjek, naravno. Broj serija na treningu je slično kao iza leđa, nekih 20-ak. I bilo bi sjajno da te vježbe uključuju i potiske i razvlačenja. Bar jedna vježba razvlačenja bude i to će biti sasvim ok. Znači, 3-4 vježbe potiska i jedna razvlačenja, to će vam naprosto napraviti jedan dobru stimulaciju za prsne mišiće. Moja ramena su
a i vaša će, s godinama treninga postati sve osjetljivija na koje takve bolove. Ja bih preporučio da radite razvlačenja isključivo na sajlama. Znači da ne stavite recimo kos u klupu i radite s bučicama razvlačenje, nego stavite kos u klupu ispod krosa, ispod cable crossa i radite odozgo sa sajlama. Tu se puno, puno finije možete namjestiti, a da vas ne boli toliko ni ramen, ni zglobovi. I ja bih preporučio uvijek, uvijek to, jer se stimulacija može napraviti jako dobra, a minimalan je problem sa ozljedama. Važno je izabrati bučice kad radite nekakve potiske s kojima dobro možete vladati, koje možete bez nekih problema ispustiti podić sa šipkom, sa štangom je relativno lagano jer možete ostaviti štangu iza. I kad radite s nekim rubljim težinama, s vama teškim, uvijek tražite nekog da vam stane iza pa vam pomogne. Što se tiče bučica, malo je kompliciranije i nećete moći podići najčešće, nećete moći podići težinu kao što možete na benču sa štangom. Znači, ako na benču sa štangom dignete 100 kila, veliki problem, ćete dignete 100 kila 10 puta, nećete baš moći dići 10 kila sa bučicama po 50 kila. Znači, učite morate davati manje bučice jer je malo kompleksniji pokret, ide od šireg ka užem gore i malo je veća mogućnost povrede prilikom podizanja većih tereta. Zapravo je najsigurnija varijanta isprobavanja nekakvih novih težina, većih smith mašina koja ima one kukice fine koje možete ostaviti sa strane. Možete ostaviti utrg čak i u nekakvom nepovoljnom položaju za vas kad ne možete podići težinu. Znači, za isprobavanje težina prvo smith mašina, tako onda slobodan utrg. Što se tiče progresije sa kilažom, nemojte uvijek raditi s istim teretima i istim brojem ponavljanja. Vi morate znati da niste uvijek jednako jaki svaki puta trenirate. Nemojte se obeshrabriti ako ste prošli trening digli 60 kila na nekoj vježbi, a danas jedva radite s 50. To je najnormalnija stvar na svijetu jer niste uvijek jednako jaki svaki trening. Bitan je nekakav napredak na duži period i to tako uvijek treba gledati. Ne znam da li sam to rekao, govorio o nekim prethodnim videima, ali uvijek valja ponoviti nešto što je onako škakljivo. Razlike među dipseva za prsa i triceps je sljedeća. Za prsa ste uvijek malo nagnuti naprijed, lakte su šire, spuštate se poprilično dublje nego za triceps. Kod tricepsa ste vi uspravnije, laktovi su uz tijelo i vi se ne možete spustiti toliko duboko. Teži su zgibovi za triceps, možete ih sigurno manje napraviti nego za prsa. I uvijek valja obratiti pozornost na položaj ramena, da ne gurate rame naprijed, jer će onda doći do prevelikog opterećenja na prednji dio ramena.